budućeg srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. I britanskih ambasada kao što spomagali do sada. Prema tome, neupitna je volja naroda, 3.500, i na mnogim drugim mjestima. Tako da će ta razlika koja sada već slovi od 20.000, narod Republike Srpske je to rekao. Što se tiče tog pokreta, tu je tužilaštvo koje treba da da odgovor i on je